Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti najveća je sastavnica Sveučilišta u Mostaru u okviru kojeg postoji i studij fizičke kulture. Upravo je studij fizičke kulture zbog posebnosti svojih programskih sadržaja i načina izvođenja nastave, kao i uvjeta u kojima se ona izvodi, jedna od organizacijski najzahtjevnijih studijskih grupa na cijelom sveučilištu. Stoga je i samo osnivanje ove studijske grupe zahtijevalo dodatni napor, ali i razvoj sveučilišta u vidu širenja i otvaranja kampusa 2 u Rodoču, koji je otvoren upravo sa studijem fizičke kulture. U mirnom okruženju kampusa 2 studenti i profesori studija fizičke kulture imaju sve potrebne uvjete za izvođenje nastave, uključujući nastavnu zgradu s moderno opremljenim učionicama, dvoranu za sportske igre, kombiniranu gimnastičku i dvoranu za borilačke sportove, plesnu dvoranu, vanjske sportske terene s centralnim terenom za nogomet i atletskom stazom. Ponos studija fizičke kulture je zatvoreni poluolimpijski bazen i otvoreni bazen sa skakaonicom. To je jedan prostor koji treba oživjeti, koji treba još uljepšati, koji treba podići na razinu da svako dođe u Rodoč i ne da jedva čeka kad će odići iz Rodoča, nego ako mora ići da jedva čeka kad se ponovo vrati u Rodoč i da napravimo sadržaje takve da svi imaju mogućnosti da svoje želje, interese, sve ono što ih interesira, učenje, studiranje, imaju najbolje što je moguće u Rodoču. Kako bi ovi objekti služili na korist studentima, tu je nastavno osoblje studija fizičke kulture koje čini 6 doktora znanosti i 6 stalno zaposlenih asistenata, od kojih su većina njih studenti upravo ovoga fakulteta, a trenutno su na doktorskim studijima. Na studiju fizičke kulture nastava se izvodi po nastavnom planu i programu koji je usklađen sa Republikom Hrvatskom i Europskom unijom. U ovom trenutku trenutno imamo 2 studijska programa, to je 3+2 posljednja generacija i 4+1. Oba ova programa su po bolonjskom procesu. Nakon završetka studija studenti mogu izvršiti nostrifikaciju diplome na vrlo jednostavan način, bilo to u Hrvatskoj ili u bilo kojoj zemlji Europske unije. Također, svakodnevno se trudimo i pokušavamo uspostaviti suradnju sa sportskim klubovima, sportskim savezima kako bismo našim studentima omogućili adekvatan rad i usavršavanje, a istovremeno propagirali studij fizičke kulture. U nastavnom procesu sudjeluju i gostujući profesori s fakulteta iz Zagreba, Banja Luke, Tuzle i Ljubljane, što kvalitetu nastave podiže na zavidnu razinu. Od prvog dana ovdje sam primljen kao najdraži gost i stvarno se ovdje uvijek osjećam ne kao gost, nego na neki način kao domaćin i tu svoju ulogu danas nastojim opravdati i kroz rad u znanstveno-nastavnom vijeću fakulteta, prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti i to posebno dakle ovaj predmete koje vodim su na odsjeku za fizička kultura. Ovo je moja već 7. godina tu, jako sam zadovoljan sa pristupom studenata u programu sportova sa reketom, trude se, žele napraviti ono što najbolje znaju, a to je da počnu podučivati djecu u sportovima koji nisu toliko prošireni, ali koji su jako interesantni za škole, za studente na drugim sveučilištima. Kroz studiranje na studiju fizičke kulture studenti usvajaju praktična i teoretska znanja kroz predavanja i vježbe iz bazičnih sportova, atletike, gimnastike i plivanja, koji su sastavni dio nastavnih programa u osnovnim i srednjim školama. Fakultet prirodoslovnih matematičkih i odgojnih znanosti sam upisao iz tog razloga što nudi veliki spektar studijskih grupa, među kojima je fizička kultura koju ja studiram. Odlučio sam se na nju studirati zbog toga što je to, osjećao sam da je to moj životni poziv, da bude profesor ili nastavnik tjelesne zdravstvene kulture. Dio programa polazi od atletskih disciplina, gimnastičkih elemenata na parteru i spravama koje se zbog nedovoljnog poznavanja zaobilaze u nastavi tjelesne i zdravstvene kulture. Taj negativni trend se kroz kolegi gimnastike nastoji promijeniti. Bitan sastavni dio čini plivanje, čiju važnost kako u sportskom i zdravstvenom, ali i širem kulturnom fenomenu ne treba posebno izdvajati, a zahvaljujući idealnim uvjetima nastava se kako iz ovog, tako i iz ostalih kolegija izvodi na iznimno kvalitetan način. Program borilačkih sportova čine karate, judo, hrvanje, ali i dodatna disciplina samoobrane u kojoj studenti i studentice usvajaju posebne tehnike u slučaju neželjenih situacija.
Sportske igre poput košarke, nogometa, rukometa, odbojke također su obuhvaćene programom studija, kao i sportovi s reketom koji podrazumijevaju stjecanje znanja iz badmintona, tenisa i stolnog tenisa. Važan dio programa čini kolegij osnovnih kinezioloških transformacija koji se odnosi na suvremene oblike kondicijske pripreme koje kao sredstvo djelovanja na ljudski organizam koristi različite oblike vježbanja u svrhu poboljšavanja sportskih performansi, odnosno motoričkih sposobnosti poput snage, brzine, izdržljivosti i koordinacije. Tu je i kolegij ritmičke gimnastike, grupni aerobik i fitness oblik vježbanja koji su posebno traženi u današnje vrijeme na tržištu rada, kao i kolegij plesova u kojem se studenti u standardne društvene plesove upoznaju i s narodnim plesovima, ali i sadržajem baleta koji je po svojim kretnim strukturama i mišićnoj angažiranosti jedna od najzahtjevnijih sportskih aktivnosti. Kako bi studenti stečena znanja mogli koristiti u procesu rada i znali ih prenijeti na svoje buduće učenike, sportaše ili rekreativce, tu su kolegiji psihologije, sportske psihologije, metodike, tjelesne i zdravstvene kulture, didaktike, sociologije, ali i medicinska grupa predmeta poput anatomije i fiziologije kao i kineziterapije. Poseban dio nastave čine kolegiji kineziološke rekreacije i terenske nastave koji obuhvaćaju outdoor aktivnosti poput planinarenja, biciklizma, raftinga, logorovanja, ronjenja, sportskog penjanja, vođenja grupe uz aktivnosti i ponašanje na otvorenom u planini i uz rijeku. Kolegij sportova na vodi obuhvaća jedrenje na dasci, veslanje i jedrenje u jedrilici. Neizostavan dio programa čini i nastave iz zimskih sportova gdje se studenti upoznaju sa alpskim disciplinama skijanja kroz 2 7-dnevna tečaja metodičko-praktične nastave, ali i međusobno druženja koja studentima, ali i profesorima, ostavlja nezaboravne doživljaje što ovom studiju u sve posebnosti koje smo naveli daje jedan poseban i prijateljski odnos profesora i studenta. Nalazimo se na Kranjskoj gori. Evo danas, dakle, ponavljam, trebali smo održati taj ispit, ali evo imamo prekrasno vrijeme, pada na snijeg, pa studenti još nek se malo opuste, pa ćemo to odložiti za kasnije, za večeras. I to je uglavnom to, prezadovoljni studenti, mi isto također prezadovoljni sa njima. I, uvjeti su idealni, uglavnom to je to. Skijanje je jedan, znači nastava će biti sigurno i uspješno realizirana. Studij fizičke kulture organiziran je po bolonjskom procesu kroz preddiplomski studij u trajanju od 4 godine i diplomski studij u trajanju od 1 godine nakon kojega se stječe naziv magistar fizičke kulture. Program studija usklađen je sa referentnim fakultetima u Splitu i Zagrebu, a kompetencije koje studenti stječu završetkom studija prepoznate su na tržištu rada, a podrazumijevaju rad u nastavi tjelesne i zdravstvene kulture na svim razinama obrazovanja, administrativne poslove u sportu, rekreaciji, kineziterapiji. Osim iz Bosne i Hercegovine, veliki broj studenata dolazi iz svih dijelova Republike Hrvatske, od Slavonije do Dalmacije. Dolazim iz Slavonije, iz sela Cerna, trenutno sad na 4. godini i mogu reći da su mi ove 4 godine ovdje u Mostaru jedno predivnih uspomena i čak mi je žao što sam bliži kraj fakulteta i da ponovno mogu birati i zabrao bi, znači, ovaj fakultet. Ja sam student 2. godine, dolazim iz Solina, evo u Mostaru, snašao sam se sad, kao sam na 2. godini, prva je bila, malo sam se teže snalazio, ali evo, već sad sam se već uhodao. Ovdje, kao što vidite, ovaj kampus, imamo, tu je u krugu sve, imamo i trkalište, dvorana, bazeni, sve tu na jednom mjestu pristupačno. Tako da su uvjeti ok, profesori su isto tako korektni. Na ovom fakultetu mi se najviše sviđa što se kvaliteta nastave poboljšava svaki dan, što je očigledno, kao i praktični dio nastave, gdje studenti imaju svaki dan bolje i bolje uvjete za izvođenje praktične nastave. Uz osnovni studij fizičke kulture djeluje i viša sportska škola kao i stručni studij na kojem se školuju sportski treneri nogometa, rukometa, kondicijske pripreme sportaša kao i voditelji kineziološke rekreacije.
Neki od njih koji su prošli kroz studij ili su još na njemu su Patrik Čavar rukomet, Mate Bilić nogomet, Ivan Velić košarka, Mario Bazina nogomet te Željko Babić novi izbornik Hrvatske rukometne reprezentacije i drugi. Cilj svega kompletno je da budu kvalitetni studenti, da budu kvalitetni asistenti, stručni suradnici, profesori, svi oni koji rade na fakultetu, kako bi oni koji studiraju na našem fakultetu na osnovu znanja i kroz odgoj i obrazovanje na našem fakultetu, na osnovu kompetencija koje steknu i koje će stjecati, budu konkurentni i mogu ostvariti svoju egzistenciju u društvenoj sredini gdje budu živjeli i radili. Sve što smo kazali u ovom kratkom filmskom izdanju, ovaj studij svakako svrstava u jedan od najkvalitetnijih studija u Bosni i Hercegovini i šire. Upisi su uskoro. Svi željni novih znanja i kompetencija za tržište rada dobrodošli su.